nije lagana financijska situacija i mi ozbiljnim europskim klubovima u ovom momentu sigurno ne možemo konkurirati. Ni konkurirati. Cibona je na završnom turniru, CD Vita je na završnom turniru, dakle sad se čeka samo što će se dogoditi sa dvobojem Cibona Crvena zvezda, odnosno CD Vita Partizan. Pobjedili naše momčadi, igrat ćemo u polufinalu CD Vita i Cibona, a to znači da automatski imamo čovjeka, odnosno momčad, pardon, u finalu, a to znači predstavnika Euroligu. Ajde, možemo sanjati, barem 24 sata. Imamo tu puno još opcija otvorenih. Imate opcije otvorene da se Zvijezda direktno kroz Euroku plasira u Euroligu. Aha. Onda bi finalist koji je i treće plasirana momčad iz prvenstva išla direktno u Euroligu. Aha. A četvrto plasirana momčad bi išla u kvalifikacije za Euroligu. Znači, objektivno postoji velika vjerojatnost. Velika vjerojatnost postoji. Postoji ako Zvijezda kroz Euroku, oni igraju sa Kazanom koji tu negdje, oni su negdje 50-50. Da. Ako prođe Zvijezda kroz Eurocup, otvara se de facto... Jedno mjesto. De facto onda CD Vita je skoro pa sigurna u Euroligi. Kao treće plasirano. Kao treća regularno ako mi bila, ne bi bili ali, ti, a oni drugi i tako dalje. Mislim, puno toga se može rastaviti za dva dana. Za kraj ovako...